Današnja epizoda Hrvatske mimo utabanih staza vodi nas na jedan neobični most. To je Kudin most preko riječice Krupe u blizini Obrovca. Taj most predstavlja pravo remek djelo gradnje u suhozidu, budući da je izgrađen bez ikakvih vezivnih materijala, isključivo od sedre. Ono što je možda najzanimljivije, pokretačka sila koja je izgradila ovaj most zapravo je ljubav. Zato ostanite uz vaš ekran i doznajte detalje o jednoj lijepoj ljubavnoj priči od prije 200-tinjak godina. Kudin most na Krupi izgradio je zaljubljeni mladić Kude, i to kako bi zaprosio djevojku koja je živjela u jednom od zaselaka s druge strane rijeke. Priča kaže da ga je gradio 2 mjeseca. Potom je sa svatovima prešao preko mosta, te u povratku preko njega prenio svoju dragu i oženio je. Zanimljivo, u Golubiću i danas ima potomaka slavnog Kude, tako da je ova priča mnogo više od obične legende. Most je dug 109 metara, no danas bi mu dobro došli zaštita i konzervacija. Naime, kad Krupa nabuja, ponekad preplavi most i time ga oštećuje. Ovo je rijeka Krupa, čiji je kanjon podjednako atraktivan kao i onaj rijeke Zrmanje. Riječica Krupa duga je samo 7 km, no na njoj je čak 19 slapova. Teče kroz duboke usjeke u stijenama da bi se potom ulila u rijeku Zrmanju. Bistra je to i pitka planinska rijeka. Uz riječicu je smješten i pravoslavni manastir Krupa, koji potječe iz 14. stoljeća, a današnji izgled dobio je u 19. stoljeću. Duž kanjona riječice Krupe vodi i označena planinarska staza, koja je prilično zahtjevna i duga između 5 i 6 sati hoda. Pri tome je toliko potrebno u jednom smjeru, budući da staza nije kružna. To znači da će vam za cjelovitu turu trebati dobra logistika, odnosno da će vas netko trebati čekati s vozilom na drugom kraju staze. Isto tako, u proljeće riječica nabuja pa potopi dijelove staze, dok ljeti pak najveći izazov predstavljaju visoke temperature na usijanom kamenjaru. Zbog svoje nepristupačnosti, rijeka Krupa i dalje ostaje netaknuta i divlja, što je možda i najbolji zalog za njenu zaštitu i očuvanje.